ćemo onda ovu prošlo. Da, možda ne bi bilo. Da, je vamo da. Da zbilja, uvoći svaki godin. Posebno emocionalni trenutak jer ste mladim ljudima omogućili da mogu doći i riješiti svoje egzistencije. Prijam sve prisutne, zahvaljujem kada načelnik pod uvodnim riječima. APN je prije 2-3 godine već napravio ovdje i pokazao se da je to dobar projekt. Danas smo tu da počnemo sa gradnjom objekta od 127 stanova, oni zanišne dvije samostalne jedinice, sa 9 straža, s tim da su dvije podzemne, gdje će biti smješteni garažni i spremnični kapaciteti i prizemlje još 6 katova gdje će se nalazi stambeni prostor. I dalje sa novim lokacijama, novom gradnjom, jer vidite cijena koja je postignuta u ovom projektu od 1235 eura po metru kvadratnom je više nego povoljna za ovo tržište. Međutim, ono s čime se susrećemo danas, to su znatna poskupljenja građevinskih radova i sve više lokalnih uprava učestvuje na oslobađanju različitih doprinosa u gradnji poslovnih zgrada. Kako je nužna bolja i još veća suradnja sa lokalnom upravom, jer cijeli POS-ov program je i zamišljen tako. Evo, povelje. Stavite, stavite. Evo,